tjedna završene su pripreme maturanata za ispite državne mature. Većina svoje je znanje i pokazala, a mladi HDSSB-a ove su godine besplatne instrukcije osigurali za hrvatski i engleski jezik, matematiku te kao najtraženiji izborni predmet fiziku. Predavači su puna 3 mjeseca svoje slobodno vrijeme izdvojili za pripremanje maturanata i na tome je HDSSB zahvalio i prigodnim završnim okupljanjem svih koji su sudjelovali i ove godine na tom projektu. Predsjednik mladih HDSSB-a Karlo Šatvar ponovio je kako oni podržavaju ovakav način provođenja državne mature, no i prihvaćaju svake sugestije struke kako bi se zalagali za ispravljanje mogućih nedostataka. Također ponovio je kako se zalažu za besplatne upise na prvu godinu fakulteta te njihovu želju da se u Slavoniji i Baranji ustroji još jedno sveučilište, a tu prije svega misle na sadašnje veleučilište u Slavonskom Brodu. Predavačima i maturantima obratio se i predsjednik HDSSB-a Vladimir Šišljegić koji je podržao projekt priprema za državnu maturu, zahvalio predavačima na uloženom vremenu, ali i izrazio nadu da će projekt biti nastavljen iduće godine.